Jučer je ponovno olujno nevrijeme poharalo istok Hrvatske, Vukovarsko-srijemsku županiju i dodatno nanijelo štetu na već oštećenim objektima. Ponovo je letio crijep, ponovo su čupana stabla i ono što je najgore, objekti koji su oštećeni prije 3 dana nisu se mogli tako brzo sanirati i došlo je do dodatne štete prvenstveno zbog obilnih padalina, pa su sada i podrumi puni vode i sobe, dnevne spavače, pune vode i s obzirom da se radi o županiji gdje je nažalost u selima 50% praznih kuća, a u onima koje su naseljene gotovo polovica je stanovništva starije od 60 ili 70 godina, ja ovim putem apeliram i pozivam ministra obrane Božinovića da izda naredbu i pošalje sve raspoložive vojne snage, odnosno Hrvatsku vojsku prema istoku Hrvatske kako bi pomogli prilikom saniranja ove štete. Jer ukoliko to vojska ne bude odradila i pripomogla lokalnom stanovništvu, ova šteta neće biti sanirana, vjerujte mi, mjesecima. Ti stari ljudi se ne mogu popeti na krov, ne mogu ga sanirati, nema dovoljno materijala, nema dovoljno crijepa i što najgore, nema majstora. Jedini izlazak iz ove situacije i saniranje, koliko toliko te nastale štete vidim upravo u Hrvatskoj vojsci, mislim da je krajnje vrijeme, znači da sve ono što je raspoloživo, a trenutno u Hrvatskoj vojsci treba biti poslano na istok Hrvatske. To sad je godišnjih odbora. Pa ga pozivam da pošalje i da se sam pojavi na tim opustošenim mjestima koji ni dan danas nemaju električne energije i da pošalje raspoložive snage iz ostalih županija kako bi se ova šteta sanirala. Jer danas evo već ljudi bacaju meso iz zamrzivača, sve je uništeno, znači pored ove svinjske kuge, pored ovih šteta materijalnih, sad se još pojavile ove štete zbog toga što su evo pojedina naselja već 4. dan bez struje. Tako da apeliram još jedanput s jedne strane na ministra obrane da pošalje vojsku na istok države kako bi se što prije sanirale štete, a pozivam i predsjednika uprave HEP-a da se pojavi tamo i da napravi neki plan kako iz ostalih županija povući HEP-ovce da dođu pri pomoći trenutno najgorem području, a to je Vukovarsko-srijemska županija. Hvala lijepo.